Dobrodošli poštovani gledatelji. Uđite s nama u novi radni tjedan uz minute posvećene kulturi i doznajte, mijenja li se povijest hrvatskog jezika. Nove spoznaje povjesničara Stjepana Krasića ispisuju nove stranice povijesti hrvatskog jezika. Omiljeni operni naslov Ivana plemenitog Zajca premijerno pred publikom splitskog HNK. 49 portreta časnika Draškovićeve pukovnije i ostavština obitelji Drašković u Trakošćanu. Povjesničar i profesor emeritus Stjepan Krasić, Dominikanac koji je život posvetio traganju u rimskim i vatikanskim arhivima, došao je do fascinantnih otkrića o našem jeziku. Te spoznaje mogle bi promijeniti do sada znanu povijest hrvatskog književnog jezika. Crkva je polovicom 16. stoljeća najprije među slavenskim jezicima izabrala hrvatski kao opći jezik svih Slavena, uz obrazloženje. Ovaj jezik koji mi tražimo je zapravo hrvatski jezik. On je najrašireniji, među Slavenima najrazumljiviji, najbliži svome izvoru i on se uostalom upotrebljava i na ovim kraljevskim dvorovima, uključujući tu i carigradski kao diplomatski jezik. I on je majka i korijen svih slavenskih jezika. Zatim su Isusovci 1599. na Rimskom sveučilištu Collegium Romanum po nalogu pape osnovali Akademiju ilirskog jezika. Tu se prvi put u povijesti hrvatski jezik počeo proučavati na sveučilišnoj i znanstvenoj razini. To je rođendan hrvatskog književnog znanstvenog jezika. A tada slijedi senzacionalno Krasićevo otkriće. Sva najuglednija svjetska sveučilišta taj jezik trebala su kao obvezan uvrstiti u svoje programe, čime hrvatski postaje svjetskim jezikom tog doba. Papa Urban VIII. 1643. godine izdao dekret po kojemu se ovaj jezik, hrvatski, koji je izabran da bude opći jezik svih slavenskih jezika, uči i proučava ne samo u Rimu, nego i u drugim, bilo crkvenim, bilo javnim sveučilištima. A riječ je o najuglednijim sveučilištima tog doba, među ostalim u Rimu, Kölnu, Ingolstadtu, Toulouseu, Beču, Parizu, Oxfordu i Madridu. Nevjerojatna, ali istinita spoznaja o veličini našeg jezika u 17. stoljeću, koju će trebati prihvatiti i jezikoslovci i šira javnost. Očekujem još, ako dopuštite, da ne samo akademske, nego i državne vlasti nešto poduzmu. Da se ova otkrića, pasite, koja su vrlo značajna, najznačajnija otkrića u povijesti hrvatskog jezika, unesu lijepo u školske priručnike. Od hrvatske javnosti Krasić očekuje da se zanima za svoj jezik koji je znak i uvjet identiteta, da prihvati ova senzacionalna otkrića i unese ih u školske udžbenike, kako bi svi Hrvati mogli znati slavnu povijest svog jezika.